Ja sam Teja Jagarinec, vlasnica Zlatarskog obrta Bižu. Obrt posluje 30 godina, osnivači obrta su roditelji, ja sam vlasnik zadnjih 10 godina i zajedno sa suprugom dizajniram i izrađujem nakit. Sav svoj trud i znanje ulažemo u dizajn i u ručnu izradu predmeta. Specifični smo po tome što smo pomaknuli granice u dizajnu nakita, dali mu jednu novu dimenziju, fokusirani smo na geometriju i geometrijske oblike jer je matematika svugdje oko nas. Počeli smo raditi sa drugim metalima, ne samo sa zlatom, nego i srebrom, bakrom, mesingom i spajati ga sa drvom, kožom, tako da možemo potencijalnim klijentima dočarati spoj metala i prirodnih materijala. Sudjelujemo na modnim revijama, a naši potencijalni klijenti su raznih dobnih skupina. Cilj nam je da ovaj obrt zaživi i da djeluje još najmanje 50 godina i da naši potomci preuzmu kao što sam ja preuzela od svojih roditelja.